Prigodom 337. obljetnice izbora Svetog Josipa za zaštitnika Hrvatske, svečano euharistijsko slavlje u nacionalnom svetištu Svetog Josipa u Karlovcu predslavio je apostolski nuncij u Republici Hrvatskoj monsignor Giorgio Lingua. U uvodnom obraćanju rektor svetišta monsignor Antun Sente podsjetio je da je na poticaj zagrebačkog biskupa Martina Borkovića Hrvatski sabor na svom zasjedanju 9. i 10. lipnja 1687. jednoglasnom odlukom proglasio Svetog Josipa zaštitnikom Hrvatskog kraljevstva. U protokolu Hrvatskog sabora iz tog vremena na latinskom jeziku je zapisano: Sveti Josip, Krista spasitelja, vjerni hranitelj, Djevice Bogorodice djevičanski zaručnik, zaposlenog zaštitnika Kraljevine Hrvatske, u Hrvatskom državnom saboru godine 1687. od redova i staleža jednoglasno je odabran. A prema statutu nacionalnog svetišta Svetog Josipa crkve u Hrvata u Karlovcu u članku 5. određuje se slaviti svečano liturgijsko slavlje 9. lipnja, odnosno u nedjelju nakon, kao obljetnica izbora Svetog Josipa za zaštitnika domovine. Prema odredbama statuta svetišta, a još više iz ljubavi prema Svetom Josipu, zaručniku blažene Djevice Marije i djevičanskom ocu Isusa Krista, upravo to rado činimo ovih dana. U svojoj propovjedi monsignor Giorgio Lingua je kazao kako u Svetom Josipu blistaju vrline kojima Hrvati teže. Poštenje, pravednost, radišnost, vjera, tolerancija i nadasve sposobnost sanjanja boljeg svijeta, uzorne nacije, ujedinjene u različitostima, sposobne zaštititi slabije, ne isključujući nikoga, vjerne tradiciji i otvorene novome. Neka Sveti Josip, zaštitnik Hrvatske, sve nas nauči, a osobito one koji nas predstavljaju u državnim institucijama, kroz dijalog i iskrenu raspravu, punu poštovanja, tražiti dobro drugoga, kao što tražimo vlastito dobro i izbjegavati činiti zlo drugima, kao što ga izbjegavamo činiti sebi. Rektor Sente je na kraju euharistijskog slavlja zahvalio nadbiskupu Lingvi te mu darovao sliku Raspetog Krista, rad akademskog slikara Ivana Ivice Marekovića. Na misiji je pjevao župni zbor mladih Agape.